dan 19. Božić je za slobodu. Sad, budući da djeca imaju zajedničku krv i meso, jednako i sam postade sudionik u tome da smrću uništi onoga koji ima vlast nad smrću, to jest đavla, i da oslobodi sve koji cijeli život bijahu podvrgnuti ropstvu, strahom od smrti. Hebrejima 2, 14 i 15. Isus je postao čovjekom jer ono što je bilo potrebno bila je smrt čovjeka koji je bio više od čovjeka. Utjelovljenje je bilo Božja samoosuda na smrt. Krist nije riskirao smrt, on ju je izabrao. Baš je zato došao da služi i dade život svoj kao otkupninu za mnoge. Marko 10.45. Ne čudi što je Sotona pokušao odvratiti Isusa od križa. U pustinji, Matej 4.1-11, i ustima Petra, Matej 16.21-23. Križ je bio Sotonina propast. Kako ga je Isus uništio? Hebrejima 2.14 kaže da Sotona ima vlast nad smrću. To znači da ima sposobnost učiniti smrt zastrašujućom. Vlast nad smrću je sila koja drži ljude u ropstvu kroz strah od smrti. To je moć koja ljude može držati u grijehu kako bi smrt došla kao užasan kraj. No, Isus je Sotonu lišio njegove moći. Razoružao ga je. Oblikovao je oklop pravednosti za nas koji nas čini imunima na njegovu osudu. Kako je to učinio? Svojom je smrću Isus odnio sve naše grijehe, a osobu bez grijeha Sotona ne može osuditi. Primajući oproštenje, postajemo neuništivi. Sotonina je nakana bila uništiti Božju vlast, osuđujući Božje sljedbenike u Božjoj sudnici. Međutim, sada u Kristu nema više osude. Sotonina izdaja nije uspjela. Njegova je kozmička izdaja spriječena. Njegov bijes možemo izdržati jer je njegova propast sigurna. Križ ga je pregazio i uskoro će i sam izdahnuti. Božić je za slobodu. Slobodu od straha od smrti. Isus je našu narav uzeo u Betlehemu i umro našom smrću u Jeruzalemu kako bismo mi mogli biti neustrašivi u svome gradu. Da, neustrašivi, jer ako je odnesena najveća prijetnja mojoj radosti, zašto bih se onda uzbuđivao oko onih malih? Kako možete reći stvarno, pa ne bojim se umrijeti, ali bojim se izgubiti posao? Ne, ne, razmislite. Ako se smrti, kažem smrti, nema pulsa, hladni ste, gotovo je, ako se smrti više ne bojimo, slobodni smo. Uistinu slobodni. Slobodni riskirati bilo što pod suncem za Krista i za ljubav. Nema više ropstva tjeskobi. Ako vas Sin oslobodi, uistinu ćete biti slobodni.